Vrapci na grani već odavna pjevaju kako je ples šport. Ipak, jeste li znali da se u Samoboru najbolje pleše? Dolazimo iz športskog plesnog kluba Bogumilton iz Samobora. Predsjednik plesnog kluba je Davor Kuda, treneri su Norbert Somođi i Snježana Rako. Plesni klub okuplja oko 30 članova koji plešu latinoameričke i standardne plese. Latinoamerički plesevi su samba, cha-cha-cha, rumba, paso dobro i džaj, a standardni plesevi su tango, slow fox, quick step, engleski valcer i bečki valcer. Čuli ste osnove. Sklonosti plesača još su uvijek nepoznate. Uostalom, rumba, valcer ili cha-cha-cha im jednako dobro idu. Dokaz su našoj tvrdnji brojna natjecanja. Natjecanje u latinoameričkim plesima i standardnim plesima odvijaju se svaka dva tjedna. Postoje dvije vrste natjecanja. Imamo bodovne turnire na kojima plesači dobivaju bodove i time prelaze s kategorije u kategoriju. Tu su još i državna prvenstva. Postoje tri vrste državnih prvenstva. To su državno prvenstvo u latinoameričkim plesima, standardnim plesima i kombinacija. Imamo međunarodne suce koji ocjenjuju vještinu i dojam plesača. Zadnji turnir na kojem naš klub prisustvovao bio u Karlovcu. Osvojili smo u kategoriji mlađu mladež prvo i treće mjesto, u mladeži peto mjesto, u staru mladeži drugo mjesto. U današnjem osvrtu predstavili smo vam državne i vice prvake. Obratite pozornost na njihova prezimena. To je formula koja sigurno pobjeđuje. Mi smo Dražen Petrović i Petar Nansen. Državni prvaci smo u kombinaciji latinsko-američkog i standardnih plesova i također smo državni prvaci u standardnim plesovima. A vice prvaci smo u latinsko-američkim plesovima koje se održalo u Osijeku. Za mjesec dana održat će se državno prvenstvo i nadamo se da ćemo biti prvi. Kostimi su već pripremljeni. Plesne cipelice ulaštene do visoka sjaja i ono najvažnije, koreografija, koja ovaj put nudi niz izazovnih rješenja. Poželimo im sreću, iako u pobjedničku kombinaciju Petra i Dražena nimalo ne sumnjamo. Samoborci su prva liga u plesu, a prva liga u sinhroniziranom plesu na stezakama su Zagrebačke pahuljice.